Sinoć na završnom predizbornom skupu na Cetinju predsjednik Pozitivne Crne Gore Darko Pajović poručio da je ta stranka pokazala da ima put koji je, kako je kazao, širok i da na tom putu ima mjesta za sve osim za one koji varaju i kradu. Ja mislim da je bilo dosta. Mislim da smo dosta slušali DPS kako varaju i kradu. I građane i državu. A Boga mi i njihove koalicione partnere koji se non stop prenemažu da oni nisu krali, samo su vreću držali ovima što su krali. Ja mislim da je dosta bilo. Najiskrenije, dragi prijatelji, ima nekih koji nisu ni krali, ni vreću držali. Čisti, pošteni, to je Pozitivna Crna Gora i to treba reći.